Nekad dok sam gradio kule od pijeska, davno je to bilo, Mladen Puljiz i Slavko Remenarić su upisali srednju školu i razmišljali o svom bendu. Početkom 80-ih, u vrijeme kad je trebalo biti ne dobar nego odličan kako bi se probilo na tadašnju glazbenu scenu, grupa Boa izbacila je single Milion i Sela gore, a ostalo je povijest. Meni je izrazito zadovoljstvo u programu Quirinus Radija pozdraviti prvog od spomenutog dvojica, Mladena Puljiza. Mladene, dobrodošao. Dobar dan svima. Kako je zaista počela priča s osnivanjem grupe i zašto Boa? Pa evo, Slanko i ja smo ko klinci, išli smo isto osnovnu školu. Ja sam spjevao u zboru Ciciban, a on je svirao u školskom orkestru Čelo. I onda kako smo odrasli u istom kvartu, tamo uz Maksimirsku šumu, jednostavno ja sam već počeo svirati gitaru u to vrijeme s jednim profesorom. Pa sam predložio njemu, ono, ajmo mi osnovati band, daj pusti čelo, počni ti svirati gitaru. I tako je to naše druženje uz muziciranje krenulo. A ime je bendu Boa, jednostavno, kako smo živjeli uz Maksimirsku šumu, tamo je Zoološki vrt poznati. Mm-hmm. I tamo su baš u to vrijeme bili ove terari napravili, gdje su dovukli razno razne kmazove, guštere, zmije i tak dalje. I onda je bila jedna boa konstriktor, to je najveći udav. I mi smo bili impresionirani i onda smo odlučili dati bendu ime Boa. Činilo se kratko, efektno i evo, to ime je ostalo do dan danas. U međuvremenu se probilo. Taj prvi singl, prilično žestok i dosta onako socijalan. Kako ste došli do takvih pjesama? Pa, evo, baš smo nedavno snimali ovu emisiju Retrospektiva, mislim da se zove, za televiziju, pa je jedna od pjesama o kojoj se tamo autorski govorilo, bila i Milion. Meni je ostalo u sjećanju da smo tu pjesmu napravili na jednoj probi, ono, krenulo se od nekakvih ripova, malo po malo, i u to vrijeme smo imali u Lapidariju nekakvu gažu, gdje smo mi naravno uredno svirali, ali honorar koji smo trebali dobiti nikad nismo vidjeli ili smo dobili puno manje nego što je dogovoren. Sad se točno ne sjećam. I onda mi je ostalo sjećao da smo na probi dok smo svirali tu pjesmu, komentirali to što se desilo. I jedan dan se pojavio Slavko sa ovim tekstom, mi u odjelu, mi spretna braća, mi lake ruke, mi brze noge. Tako da evo, Slavko se toga točno tako ne sjeća, ali evo, meni je uvijek ostalo to vezano uz tu jednu gažu koju smo svirali, za koju nikad lovu nismo vidjeli. Kako je bio osjećaj u to vrijeme, ipak ste bili vrlo mladi, uspjeti se probiti u tako jednom velikom mnoštvu bendova?
Pa mi smo dosta specifičan slučaj, zato što, kako bi rekao, mi smo krenuli iz nekakve klasične muzike, pa smo na kraju završili na rock muzici, a uglavnom smo jedno 2-3 godine prije, tijekom srednje škole, prije uopće nekog prvog nastupa u to vrijeme u mjesnoj zajednici, mi smo vježbali kod ovog bumnjara Igora Štoštarića doma. U podrumu je bila jedna prostorija i mi smo se nalazili jedno 3-4 puta tjedno i po 2-3-4 sata bjesomučno vježbali. Tako da, kad smo počeli iz tih mjesnih zajednica, sviđa se prvi važan koncert je bio u tadašnjem studentskom centru. Kad smo dobili priliku da tamo nastupamo, mi smo već bili svirački jako spremni. Mi smo bili bend koji se oformio pa vježbao 2-3 mjeseca i onda krenuo nastupat, nego smo mi već bili jako svirački pripremljeni, sa jasnom idejom šta hoćemo i jednostavno nakon tog koncerta u studentskom centru sve se počelo vrtoglavo odvijati za nas. Bio je sljedeći nastup u Zagrebu, je bio u Lapidariju, gdje je došla cijela scena ondašnja, sjećam se da u publici od Jure Stjublika, Rundeka, Štulića, ma cijele Pađe, Aerodrom, cijeli Parni Valjak, svi su došli čuti taj novi bend o kojem se počelo pričati u gradu. A sljedeći koncert nakon toga je bio već rasprodan CKC u Beogradu, nekakvih 1300 karata. Brzo je išlo. Očigledno. Da. Uzeli ste nekakve elemente New Wave-a koje su kasnije drugi pokupili, baš spomenuti i film i Aerodrom. Gledaj, to ko je šta od koga pokupio, o tom potom, mislim. Mi smo jednostavno, to je bilo jedno jako potentno vrijeme u Zagrebu, tako da bilo je stvarno, pojavilo se 7-8 vrgunskih grupa u Zagrebu, u cijeloj bivšoj državi, svi bendovi su se međusobno, svi smo iz Sirat u Sarajevo, ovi su dolazili tu, ne znam, cijela iz cijele države jednostavno bio protok grupa, jer u to vrijeme jednostavno u Zagrebu ja sjećam kad mi nismo negdje svirali, sad sam recimo u petak ili subotu u Zagrebu i mogu si birat, hoćeš gledat između 3-4 koncerta si se morao odlučiti šta ćeš ići gledat. Nekad sam sjećam se išao i na 2 koncerta, ali znao da će neki početi u 8, a neki kasnije u 10, onda bi otišao recimo u, ne znam, studentski centar u 8 i u 10 bi bio u Kulišiću na drugom koncertu. Tako da, jednostavno, to je bilo idealno vrijeme za baviti se glazbom. Cijela ta glazbena industrija je krenula, imali smo stvarno podršku i od diskografskih kuća. Mi smo prvu ploču kao debitanti sa 3 demo snimke koje nam je pokojni Vrdoljak omogućio da snimimo na radiju. Smo dobili ugovor sa Suzijem da idemo snimati u Švedsku sa Finijem Vargom, koji je bio u to vrijeme daleko najbolji producent u bivšoj državi. Ne? Znači, ulagalo se u mlade bendove, vodila se briga o njima, bilo im je omogućeno nastupat na televiziji. Mi smo posljedica toga i stvarno smo imali podršku od diskografa i cijelog okruženja. Ne? Ostanimo u 80-ima, zapravo uđimo u 90-te. Jedni od uzora uz Roxy Music Petera Gabriela bio i David Bowie, kojemu ste bili predgrupa u Zagrebu. Jesmo, da. Kako je došlo do toga i kakav je bio osjećaj nastupati ispred nekoga ko ti je uzor? Prvo nama je to bilo strašno emotivno, zato što naravno David Bowie je jedan od najutjecajnijih muzičara u nas uopće. A drugo, svirali smo na prepunom Dinamovom stadionu. Ja mislim da nikad više ljudi nije bilo na Dinamovom stadionu nego na tom koncertu. Službeno je prodano bilo 48.000 karata, a koliko ja znam bilo je sigurno 10.000 ljudi na crno ili polucrno. Tako da to sve tribine osim juga su bile krcate, travnati teren sa ovom Marskom stazom, to je bio čovjek do čovjeka, puno sve, ne. A osim toga, mi smo odrasli u tom kvartu, Sabine vidi Maksimirsku šumu s druge strane, jednostavno to je bio jedan velik dan za nas, jedno ogromno iskustvo nastupiti prije David Bowie-a,
svirat na istoj bini, koristit djelomično tu opremu na kojoj on radi. Tako da je bilo stvarno nešto što nećemo zaboraviti. Prepoznali ste nekakve mlade glazbenike, po prvi put su uz vas nastupili i Ilan Kabiljo, Ivana i Dus. I Dusper, da. Uh-huh. Pa, jednostavno, dolaskom, mi smo nakon prve pauze, nakon prva tri albuma, smo mi napravili jednu pauzu. I onda je nas u stvari krajem 80-ih okupio ponovo Paolo Cveci, koji je svira jedno 10 godina u Parnu Valjku. Bio je fan benda cijelo vrijeme i jednostavno vjerovatno se malo zasitio Panog Valjka i onda je odlučio, on je stvari zvao i Slavka i mene i ponovo nas okupio kao da Boa ponovo počne radit. Tako da on je jako zaslužan za tu reinkarnaciju koja se desila i onda se desila ta promjena da je ritam sekciju Igora Šoštrića i Damira Košmića su naslijedili Paolo Sveci i Zvonimir Bučević na bas gitari. I to kreće sad ta onda druga faza benda. Početkom 90-ih počeo i Nesretni rat, imali ste jednu krasnu pjesmu Zemlja koja je po mnogim kritikama proglašena kao jedna od najoriginalnijih uradaka. Pa ja se javio kako je Zemlja nastala vrlo u jednim jako čudnim okolnostima. Mene je naime nazvao negdje, to je bilo sve se dešavalo neposredno prije bombardiranja ovih Banskih dvora, ne, kad je u stvari bila u Zagrebu, su bile stalno zračne uzbune i jedno stvarno vrijeme kad se čovjek nije osjećao sigurno. Zvao mi Siniša Škarica iz Croatia Recordsa i pitao me mlade kao radi se jedan projekt, izdat ćemo CD i LP ploču još u to vrijeme Rok za Hrvatsku, da li imate pjesmu neku s kojom bi se pridružili toj akciji. Ja sam rekao naravno nešto ćemo, imamo nekakve materijale, nešto ćemo napraviti. Ne. I meni se činio jedan materijal koji su zove najprikladniji, to je u biti bio jedan dugački session, svijesto da je pjesma trajala preko 20 minuta, u koji smo snimili tijekom jedne probe. I sad, naravno, ne možeš na LP ploču gdje je desetak izvođača staviti pjesma od 20 minuta, jer to bi zazvalo jednu cijelu stranu. Ne? I onda smo se mi po tim uzvonama našli u Slavkovoj garaži, sjećam se da nije bilo ni struje, bile su nekakve nestašice, ne sviđa se točno ili zbog tih uzvona. I jednostavno smo mi tu verziju 20 minuta, lupko po stolu, mi smo svi nekako uzične gitare i tu pjesmu smo sa 20 minuta skratili na 5 minuta. Ja sam imao nekako pjevanje i to smo sve složili. I onda je Slavko trebao napisati tekst i njemu to jednostavno nije išlo, previše mu je bilo stalo, tema mu je bila preozbiljna, nije htio biti banalan, htio je napraviti nešto stvarno jako i nešto što će dulje vrijeme trajati. I onda je dan prije nešto smije snimati u studio, on napisao taj tekst. Ja kad sam ga vidio smrzao sam se i sam skužio da ćemo napraviti izvrsnu pjesmu. A u stvari, to je bilo recimo negdje u nedjelju, u ponedjeljak smo išli u studio i u studiju smo de facto cijeli band, bio one take, iz prve smo, u stvari nismo iz prve, nego iz treće, ali de facto kad smo svi točno odsvirali, odpjevali stvar od početka do kraja, to je bila ta snimka koja se dan danas toliko koristi i vrti na radiju. Jer jednostavno bio je rat, imali smo 6 sati u studiju i u 6 sati smo trebali snimiti cijelu pjesmu. Ne? I sad je de facto prvi put kad smo svirali od početka do kraja, to je bilo to. I mi smo onda u stvari tek prvi put uopće čuli pjesmu kako ona zvuči. Jer jednostavno zbog tih nekakvih uzvona i nestašice struje, jednostavno nismo imali prilike ju odsvirati u živo i snimiti na nešto da poslušamo. Tako da takvim uvjetima očito kad je čovjek stavljen pred takve testove, vrlo često nadmaši sam sebe. Ne?
Tada smo baš ono svi, Slavko i ja smo jako ponosni na tu pjesmu. I trebate biti. U vrijeme Dance-a izdali ste Kraj djetinjstva, moćan album, ugostili ste ponovo Vanu, Josipu Lisa, Dinu Dvornika, Drago Mlinarca i uspjeli doći do albuma koji je proglašen jednim od najboljih pet. Nakon toga imam nekakvu rupu. Dugu rupu. Nakon toga je jedna rupa. A gdje smo mi smo svi u bendu završili fakultete, ne? Uh-huh. I jednostavno život nas je pobacao na razne strane. Ja sam neko vrijeme živio u inozemstvu, Slavko je imao svoje poslove, jednostavno mi se nikad nismo raspali, ali jednostavno više se nije pronalazilo vremena da se posveti vježbanju i da se tako rade neke nove pjesme. I onda sam ja u stvari, kad sam se vratio nazad u Hrvatsku, slušajući neke materijale, produkcije i tako dalje, došao na ideju da bi se trebalo napraviti reizdanje na CD-u našeg prvog i drugog albuma. Ne? I došao sam s tom idejom u Croatia Records i onda su oni su prvo kao htjeli nekakav best of, međutim ja sam inzistirao na tome da se baš napravi integralne verzije prvog i drugog albuma. Oni su to izdali 2002. godine i dobili Porina kao najvažnije reizdanje hrvatske glazbe za tu godinu. Mm-hmm. I tu se sad neke stvari počinju opet pomalo vrtiti. Onda sam imao ideju da se i treći, četvrti album naš isto stave na CD, ali recimo da malo napravimo nekakve intervencije u nekim pjesmama što sam smatrao da je možda u produkciji trebalo napraviti ranije. Tako da smo kao nekad baš ovu pjesmu koja svira u ovoj pozadini, tako smo i nazvali taj album. Tu pjesmu smo napravili novu verziju, Slavka je napisao novi tekst i znači onda ide to izdanje. Tu sad mi počinjemo biti malo aktivni, znači tu se Gojko Tomljanović uključio, opet Slavko i ja, i mi počinjemo raditi negdje 2005. na albumu Teorik putovanja Skitaoca. To Slavko, Gojko i ja počinjemo raditi i onda nam se u hodu pridružuje Buć i Mladen Malek na bubnjevima. I tu sad band već ipak počinje raditi, imat probe i spreman se za neke koncerte i tako, od tada de facto smo opet više manje aktivni. E sad dolazimo do novog albuma koji bi bio još jedan album. Aha. Krug kao jedan best of album koji je u stvari trebao biti live, ali smo dobili ponudu od jednog izvrsnog studija u Oroslavlju, studija Carmen, i onda smo u stvari te live verzije koje smo svirali na živim koncertima u to vrijeme snimili u jednom odličnom studiju i izdali kao Best of Boa Krug se zvao taj CD i sad onda dolazimo do novog albuma. Sad prvo što mene zanima, prvi single su bile Pijavice. Da. Tu vidim nekakav odmak od klasične boje na neku stranu žešći zvuk, a i dalje tvoj prepoznatljiv glas. Da, i provokativni tekst kao uvijek. Apsolutno. Zašto takav odmak? Pa jednostavno negdje u 10. mjesecu, uvijek negdje na jesen se ja prošetam do Slavka i onda se kod njega u njegovoj garaži, od koje on napravi jedan mali studio, mi sjednemo i krene priča, čuj, i da li misliš da mi imamo dovoljno snage da napravimo, da opet pokrenemo malo priču, da napravimo nekakav novi materijal i to. Ne? I tako odmah smo i počeli sa nekim sessionima, pa su se i Buć i Malek priključili, pa i naš novi klavijaturista Darko Braje, koji sad zamijenjuje Gojka u ovom projektu. I cijelo vrijeme je bila intencija da radimo album kao što smo radili prvu i drugu ploču našu. Znači, da se vratimo potpuno korijenima, da imamo što manje pop rock materijala, a da više idemo prema jednom možda i žešćem, prema jednom avangardnijem zvuku. I tako se na tim probama i na tim sessionima desilo nekoliko pjesama. Jedna od njih je Pijavica. Ne?
Jedna od tih pjesama su Pijavice. I ta pjesma je nama odmah od početka odlično zvučala. Kad smo ih snimili kod Maleka u studiju, jer Malek na naš bubnjar je producent ovog materijala, ta pjesma nam je odmah bila među pjesmama koje su se nama najviše sviđale. I jednostavno odlučili smo se da ona krene kao prvi singl, čisto kao obavijest našim fanovima, onima koji stvarno vole Bowu, da smo mi ponovo tu i da imamo jedan interesantan materijal. Moram priznati da mi se osobno pjesma čini kao da je iz dva dijela. Pripjev klasična Boa, a uvod i nakon pripjeva ovi dijelovi onako žestoko pletemo. Da, evo, tako je pjesma. Nama se taj kontrast jednog akorusa koji je onako ružan i tekst je u principu ružan, ne? I onda dolazi refren koji je pjevan i koji u stvari je kao neko svjetlo na kraju tunela koji vidiš, koji budi nekakvu nadu, ne? Tako smo mi tu pjesmu zamislili i evo, veli, mi smo jako s njom zadovoljni. Ali evo sad, što se tiče nekakvog komercijalnijeg, nečeg što se više vrti sigurno na radiju, to je već fake ono bio puno bliže tome. A sad single koji je od sljedećeg tjedna će se početi vrtit, Imala je mraz u ustima, to je pjesma. Zove se malo tako odkačeno, ali ta pjesma će se sigurno puno više vrtit. Ona je puno bliže nekakvom ono soundu koji će biti upotrebljiv na radio stanicama i ta pjesma ima dvije verzije. Jedna je verzija, i oba dvije su na novom albumu, jedna je onako baš kako smo ju mi zamislili, a napravili smo još jednu verziju koja je ono kao verzija za radio stanicu. Ja imam jednu verziju, vjerojatno ovu drugu koja je za radio stanice. Eto. I tam je isto malo neklasična Boa. Ne kažem da vi nemate balade, ali nije vam nije nekakva aura koja je oko vas. Ta pjesma, ono, verzija koja je na albumu, koja je kao naša ono baš verzija, je ono, je ti pjesme na tragu pjesama kao Mir, na primjer. Mm-hmm. Ono, takva je jedan kratan tekst i jedna ono pjesma koja je ono, ima jedan sound, ona plovi i jako je onak osjećajna i bilo je vrlo ono tricky raditi ovu radio verziju, međutim mislim da smo uspjeli napraviti ipak i u tome onako polučiti jedan solidan rezultat. Baš ono za fenove Boje je ova verzija prva s albuma, a ova druga verzija je verzija koja će se onako urednicima na radio stanicama biti prihvatljivija. Reci mi za kraj ovog našeg razgovora, album novi se zove, to jest 27, kad točno izlazi i što nas očekuje gore? Evo, zvali su me baš danas iz Menarta i sutra album dolazi u Menart i od sljedećeg tjedna kreće u prodavonice. Na albumu je 10 novih pjesama plus ova verzija, radio verzija ove pjesme Imala je mraz u ustima. Pjesme su, ja recimo kako bi ti rekao, baš sam se nedavno smocirali u ovom Peppermintu u klubu, kao imali smo promociju spota za fake, pa smo svirali nekoliko pjesama, pa su došli ovi naši bivši članovi i razgovarao sam sa nekim dečkima s kojima se ono muzički družim već više od 30 godina. I oni su poslušali taj materijal i rekli su mi da im je to najbolji materijal poslije prvog i drugog albuma što smo napravili. Mi smo isto onako, baš Slavko i ja i ostali dečki u bendu, smo baš jako zadovoljni s ovim našim naporom. Radili smo album, recimo na pjesmama smo radili nekakve demo snimke, smo snimali nekakva 4 mjeseca i onda smo kod Maleka u studiju još jedno 6 mjeseci to snimali. Znači, realno, baš se radila produkcija kako Bog zapovijeda, sa maksimalnim trudom i mislim da ćete to svi prepoznat i da ćemo očuvati svoje mjesto pod suncem. Mladene, hvala ti na ovom gostovanju. Nema na čemu, hvala vama.
A ja ću naše slušatelje podsjetiti da nam sad slijedi vic i pjesma dana, a nakon toga ćemo premijerno u programu Kvirinus radija čuti pjesmu Imala je mraz u ustima.